The number you have dialed is not in service. Dobro večer, poštovane dame i gospodo. Dobro mi došli u novi radni tjedan, u ponedjeljak, u novi stav večeras. Dvije teme koje se slobodno možemo reći malo i povezane. U drugom dijelu emisije pričamo o brodogradilištima, o škveranima koji su evo danas bili u Zagrebu. Nakon štrajka u Puli danas su radnici, dakle Uljanika, došli na Markov trg u Zagrebu, pridružili su im se i radnici 3. maja iz Rijeke. 8 autobusa s otprilike 400 radnika Uljanika, kojima se u Rijeci priključilo još 10 autobusa s radnicima 3. maja, stiglo je u Zagreb, dakle danas, gdje su održali prosvjed na Markovom trgu zbog neisplate plaća za srpanj. Pred Banskim dvorima ostavku uprave Uljanik grupe, isplatu srpanjskih plaća tražilo je oko 1000 radnika, pridružili su se i neki građani. Obećano im je nakon sastanka sa premijerom da će plaću dobiti do kraja tjedna. Oni naravno ne vjeruju to, oni su ponosni na sebe što su došli do Markovog trga. Mene interesiraju vaši stavovi. Mislite li da će se brodogradilišta spasiti? Vjerujete li možda u onu drugu priču da se apsolutno ne žele spasiti brodogradilišta, već žele pogotovo u Puli, Uljaniku napraviti kompleks hotela? Kome je u interesu da brodogradilišta propadnu? I tko je po vašem stavu kriv za ovako katastrofalno stanje u oba dva gradilišta? To je tema broj 2. Tema broj 1. Pričamo o vladajućima. Predsjednica povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa Nataša Novaković rekla je kako povjerenstvo nije imalo potpunu informaciju o sastancima članova vlade i Agrokora. Naime, iz iskaza bivše potpredsjednice vlade Martine Dalić-Uskoku, koje su iscurili u javnost prije nekoliko dana, jasno je kako su povjerenstvo bile prešućene ključne informacije o djelovanju ministra Marića i premijera Plenkovića u vrijeme krize s Agrokorom. Kako kaže gospođa Dalić, i Marić i Plenković znali su za sve što se događalo oko afera Hotmail, znali su i za takozvanu skupinu Borg i bili su na skoro svim sastancima iste te skupine. Zašto se Martina Dalić predomislila? Zašto je, slobodno možemo reći, otkucala gospodina Plenkovića i gospodina Marića? I sad se postavlja ono zadnje pitanje. Vjerujete li, nakon ovakvih laži koji su eto dospjele u javnost, vjerujete li vladajućima? 0605 00 501. Na redu ste vi za koju minutu. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobro mi došli nazad. Na redu ste vi. Telefone u ruke 060 500 501 i slušamo vaše stavove na temu broj 1. Vjerujete li vladajućima? Naime, prošlog tjedna iz iskaza bivše potpredsjednice vlade Martine Dalić, koja je dala USKOK-u, a koji su iscurili u javnost, jasno je kako su u povjerenstvu bile prešućene ključne informacije o djelovanju ministra Marića i premijera Plenkovića u vrijeme krize s Agrokorom. Naime, premijer Plenković kao i gospodin Marić govorili su da nisu imali pojma o ničemu. On nakon toga su rekli da su bili samo na jednom sastanku kad je se doznalo o aferi Hotmail, kad su počeli curiti mailovi. A sada gospođa Dalić je dala USKOK-u sasvim drugi iskaz. Rekli da su bili skoro na svim sastancima, da su znali sve o svemu. Pa se sada postavlja pitanje što se to dogodilo gospođi Dalić da je
dala takav iskaz, neki kažu otkucala je svoje nekadašnje prijatelje. Zašto je to napravila? Kako vi gledate na to da su nas sesto, eto, i ministar financija i sam premijer Plenković, po svemu ovome sudeći, lagali cijelu javnost? I najvažnije pitanje, vjerujete li nakon svega ovoga vladi i njihovom daljnjem djelovanju? Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, gospodine Tore. Poštovanje vama, vi ste? Iz Bjelovara, zovem Franjo sam. Franjo, dobrodošli. Izvolite, Franjo, slušamo. Gledam vašu te emisije, jako su konkretne i puno zgodnoga se u njima imate tema. Međutim, moje razmišljanje, moj stav, ovo šta ide u javnost od nas koji nazivamo, dobro, mi samo pomažemo telekomunikacije. Dobro, međutim, Franjo, doviđenja. A čim neko makne se s teme, to je pravilo i politika ove emisije, skidamo vas iz etera, totalno ste promašili temu. Vrlo jednostavno, nakon što je gospođa Dalić dala iskaz USKOK-u kojem je optužila, kojem je, kako ona kaže, rekla istinu, Plenković i Marić su za sve znali i bili su na skoro svim sastancima. Zašto ih je otkucala i vjerujete li i dalje vladajućima? Halo? Halo? Halo, gospodine. Dobar večer. Izvolite. Evo, pa, na tu temu u vezi Plenkovića. Je, slušamo vas. Je, izvolite. Da čujemo, šta vi mislite o svemu tome? Zašto je... Mogu samo malo smanjiti televizor. Aha. Halo? Gospodine, jeste mi tu? Tu sam. Aha. Slušamo vas, izvolite. Pa, ja mislim, vidite, ovako... Normalno da nešto mora znati, pa nije on toliko jedan premijer da nema toliko inteligenciju povezana s ovim. Ja znam. Ako on nije zna, ali to ne mora značiti da bi on mora reći da je da je to. Zašto se on ne bi mogao normalno, ja mislim da je to normalno da se ogradi od toga. Dobro, zašto je gospođa Dalić sada rekla da je ipak bio na svim sastancima i da je znao sve? Zašto je sad ona to USKOK-u rekla? A vidite, možda tu gospođu Dalić neko drugi gura da ruši gospodina Plenkovića. Mislite da je u tome stvar? Pa vi ste tu voditelj, ja poštivan i gledam što već je o prvi put zovem. I ja mogu razumjeti da je normalno da se sad ona izbačena tu kad nije više tu i možda je neko drugi gura da... Pa vi znate sve, jer u tog Agrokora dosta stvari ne znate 100% kao i ja. On mora isto znat, Plenković isto nešto zna, mora nešto znat Boga. Nije to nešto za osud Plenkovića, to sam samo stio. Aha, to hoćete reći. Možete još nešto postao pitanje, ja mogu gotovo. Dobro, vi hoćete reći da on nije lagao, kao što je rekla gospođa Dalić. Ona je rekla da je... Pa normalno, misliš, šta bi sad on ulazio u te detalje, je li to ovako onako, ne, on je sad premijer i gleda da riješi te normalne probleme što ja vjerujem da riješi. Dobro, u redu, gospodine, hvala lijepa. Slušamo dalje. Halo, dobro večer. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Koja je tema, zamolit ćemo? Tema je, vjerujete li vladajućima, nakon što je gospođa Dalić rekla da su Plenković i Marić znali za sve, evo, prošli tjedan se to dogodilo, da su bili na svim sastancima i da su znali sve vezano za Agrokor i za Lex Agrokor, iako prije kažu da nisu imali pojma. Evo, one ih je, kažu, otkucala ih je. Reći pošteno i ovako, s moje stručne strane, kao običnog čovjeka, radi se tu od velikom novcu. Ja mislim da oni sve znaju za to. Svi, ne samo oni. Dobro. Čitava naša država. Dobro. Da je nestao novac i ti bi novac trebali vratiti i koji su ga otuđili. E sad, to je ta rebus. Glavno pitanje, gospodine, ove večeri, dakle, ove teme je, vjerujete li vladajućima nakon svega ovoga? Ma ne vjerujem ja, nisam bi u svaka doba, kamar i vladajućima i opoziciji. Nikome. Oni su svi isti i bore se za vlast i od toga mi nemamo koristi. Novac je nesta, ta novac treba povratiti, neka je u zatvoru. U redu, hvala lijepa gospodine. Vrlo jasna tema. Izašlo je od gospođe Dalić prošli tjedan, dala iskaz USKOK-u i rekla da Plenković i Marić da su bili ne samo na jednom, nego na više sastanaka vezano za Agrokor. Dakle, da je tu bilo što se tiče i afere Hotmail, da su sve znali, iako su to prije negirali. Zašto je gospođa Dalić, eto, dala takav
iskaz USKOK-u, po njenom ispada da su i Marić i Plenković lagali. I zadnje pitanje, vjerujete li vladajućima? Halo? Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Ivan. Dobrodošli. Ovako vjerujem. Uh-huh. Jer zašto i ne bi vjerovala? Kad je Mesić postao za predsjednika države, reka je da zna di su pare, pa zašto i nije donio? Dobro. I zato i vjerujem. Dobro. A ovo tu što su lagali da nisu bili na sastancima i da nisu znali ništa o Lex Agrokoru, kako to komentirate? Pustite vi što gore, tako su govorili da je i Stepina skriv, pa sam na kraju doznala. Dobro, gospođo, hvala lijepa. Idemo dalje, ne idemo 80 godina unazad, idemo, dakle, prošli tjedan. Halo, dobro večer. Dragec iz Vrbovca. Dragec, dobrodošli. Slušamo vas. Gospodine, ja bih samo rekao za gospođu Dalić. Dobro. Ona vjerovatno nije dobila dobar dio kolača koji je očekivala, pa je zato isfučkala vladu. Drugo, da li mi možemo vladi vjerovati? Pa mi stalno slušamo od vlade, neka institucije rade svoj posao. Da li institucije svoj posao rade da zamrače pojedine stvari ili da rasvijetle? To mi ne znamo, jer to nigdje nije jasno rečeno. Zato ja mislim da našoj vladi mi moramo vjerovati onoliko koliko sami im vjerujemo. Ja im ne vjerujem ništa šta rade, jer nas lažu svakim danom sve više. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Evo da, kaže gospodin da ne vjeruje. Kome u ovom slučaju vjerujete? Gospođi Dalić, što je rekla da su ipak oni sve znali, da su bili na svim sastancima, ili gospodinu Plenkoviću i Mariću, koji dalje kaže ne, nešto se prestalo pisati zadnjih dana, ali tema je i itekako aktualna. Halo, dobro večer. Halo? Halo? Neko je na telefonu? Gospođo, gospodine? Halo? 1, 2, 3, ništa. Idemo na sljedeći telefon. Halo? Dobra večer? Halo? Halo? Dobra večer? Halo? Idemo iz početka, dakle. 060-500-501. Dobijete vezu, stišate televizor i slušate u slušalicu. Halo, dobro večer. Halo. Večeras pričamo, dakle, o gospođi Dalić koja je dala iskaz USKOK-u u kojem je rekla da su premijer Plenković i ministar financija Marić znali za sve što se događalo vezano za Agrokor, da su bili skoro na svim sastancima, iako su oni govorili prije da nisu imali pojma o ničemu, pa onda izašli neki hotmailovi, pa eto, vidlo se da je Plenković ipak nešto znao. On je rekao, ok, to jesam, ali sada ovo zadnje ispada da su zaista bili u svemu tome, sve je potkrijepljeno i tim nekim dokazima. Gospođa Dalić kaže da eto je to tako, prije lagala, sada je rekla istinu i da će sve u 9. mjesecu objaviti u nekoj knjizi. Halo, dobra večer. Dobra večer. Halo. Dobra večer, gospođo, izvolite. Šta je ovo? Gospođo, vi ste na redu. Halo, recite mi vaše ime. Halo. Halo. Gospođo, vaše ime. Halo. Gospođo! Gospođo! Halo, dobra večer. Halo? Halo? Dobra večer. Dobra večer. Izvolite. Halo? Halo? Da ne čujem što vi... Gospođo, kako ne čujete? Ja vas super čujem. Gospođo! Gospođo! Što se tiče vladajućih, valjda vi mene čujete, ja ću vama odgovoriti. Što se tiče Dalićke i ostalo, što se toga tiče, ne vjerujem. Vjerujem ovom vladi. Dalićka možda i prije lagala, sama je rekla da je ona sve napisala i da je ona donijela zakon od Agrokoru. A sad govori suprotno, što znači da joj ne možemo vjerovati nili ovo, nili onu. Vjerujem ovo našom vladi, ona radi dobro i radit će dobro i vjerujmo u naš narod i da nam bude bolje. I hvala vam. Hvala vama, gospođo. Evo ga, uspjeli smo se čut. Halo, dobro večer. Halo. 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 Dobro večer. Dobro večer, vi ste? Verica. Verica, izvolite.
Pa ja bih vama samo rekla jedno. Uh-huh. Kako da vjerujemo vladajućima i kakav je to premijer koji veli da ništa nije znao? Pa ko vodi državu? Uh-huh. Evo ga, gospođo Verica, hvala lijepo, upisam vaš glas. Halo, dobro večer. Dobro večer, Drago ovdje iz Bjelovara. Drago, dobrodošli, slušamo. Evo ovako, ja vjerujem u vladajuće, uh-huh. jer vladajuće su u početku napravili nešto. Uh-huh. Ja sam inače invalid Domovinskog rata 80%. Čekamo. I onda, ako me razumijete, gospodine Kocijančiću. Slušam, slušam, izvolite. Ovi su nam uzeli sve i neka obećanja su nam dali. Ja sad ne želim sad... Ja ne bih stavio prioritet sad na hrvatske branjte. I drugi su dali za domovinu što su mogli. Radnici, seljaci, svi su nešto dali. I ovaj naš napaćeni narod. Ali postoji jedna norma. Uh-huh. Oni nam prije su nam uzeli, uh-huh. oni su nam dali. A nije sad stvar materijalnog. Nek to nama daje neku vjeru u ovu državu. Dobro, gospodine, ajmo ovako. Gospođa Dalić ili Plenković i Marić, kome vjerujete? Ona je rekla da su sve znali, sad prošli tjedan, oni kažu da nije to tako. Sad neko tu laže. Ko laže? Pa ja ne bi to, ja nisam. Imaju službe koje to rade. Najprije je bilo na tajnim službama da odari ko laže, ko nije lagao. Dobro, hvala lijepo gospodine, ali moram vas podsjetiti da je ovo takva emisija, da vi izražavate vaš stav, a ne stavove Udbe, Hose ili koga već nekog trećeg. Dakle, pričamo o tome. Dalić je rekla da su Marić i Plenković sve znali, da su bili na svim sastancima, a neko što se prije govorilo, jesu, ma nisu znali ništa. O, evo ga, ona je otišla i sad se odjednom pojavila i dala je takav iskaz. Ko tu laže i vjerujete li vladajućima? Izvolite. Halo? Halo. Dobar dan, dobra večer, izvolite. Halo, dobro večer, gospodine Eteru. Poštovanje, i vi ste, gospođo? Lijepi vam pozdrav, Ana, kod telefona. Dobrodošli, Ana, izvolite. Ovako, pozorno vas pratim i slušam. Vodite super, super emisiju. Hvala lijepa, gospođo. Sve pohvale, sve pet. Hvala lijepa. Već ima ne znam koliko par godina kako vas pratim i stalno budem vam se javila, budem. A evo, sad sam se odlučila i razgovaram s uprkom i komentiramo. Izvolite. Prvo da vam se zahvalim, zovem u vezi ove teme, ali da vam se zahvalim da nije bilo vas, bila nagrada igra na obiteljskom radiju, zahvaljujući vama. Evo, slučajno se potrefilo, dobili smo kad je bilo Svetog Vlahe, 3 dana u Dubrovniku, kad je bila gospođa Tereza Kesovija. Isuse, kad je to bilo, gospođo draga? Kad je to bilo? Bilo je davno, tako je. Dobro. Ali super vodite emisiju, ne lijepo. Mogu da vas nisam znala. Hvala lijepa, gospođa. Stvarno sve pohvale. Hvala lijepa. Stvarno sve pohvale, super vodite, ne prekidate ljude, stvarno ono. A ovako nikome više ne vjerujemo, mm-hmm. ni ja, ni moja obitelj, evo da vam budem iskrena. Mm. Znači, jedna velika crta, no ne. Tako je. Ne, evo ga. Nikome više ne vjerujemo. Evo ga. Nema upisano. Više ono kaj je bilo, neću reći, nekada. Evo ga. Hvala lijepa, gospođo. Hvala lijepa, gospođo Ana. Podsjetila je na neke stare dane i kad je radio bio radio. Halo, dobro večer. Dobar večer. Dobro večer. Nikola iz Darovara. Dobrodošli. Slušamo vaš stav. Ja vjerujem više Dalićki radi dobro. Toga što ona otkud bi ona sada išla izmišljati, ocrniti Marića uh-huh. i vladu. Uh-huh. Pa ona nema s tim ništa da dobije, ali vidjela da je bila šikanirana, da je nisu zaštitili uh-huh. i sad u stvari ona hoće reći pravu istinu, jer ja mislim uh-huh. da nema toliko hrabrosti da bi okrivila nekoga za nešto ako to nije točno. Uh-huh. Ja mislim da više vjerujem Dalićki nego vladi. Uh-huh. Evo ga, upisano. Hvala vam lijepa. Idemo dalje, 060-500-501. Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, izvolite. Luka iz Imotskoga. Luka, slušamo vas. Jedno je vladi. Ode mi Luka, idemo dalje. Halo, dobro večer. 060-500-501. Za sada većinom ne vjerujete vladi. Dakle, pričamo o tome kako je gospođa Dalić prošli tjedan dala iskaz USKOK-u gdje je rekla da su Plenković i Marić bili ne samo na jednom sastanku, nego na podosta njih i da su znali sve o svemu vezano za Agrokor. Zašto je to napravila? Tko tu laže? Kome više vjerujete? I vjerujete li uopće vladajućima nakon ovoga? Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, izvolite.
Još preko telefona. Dobrodošli, slušamo vas. Ne da ne vjerujem, nego muljaju, lažu, ali ne vjerujem ni jednim ni drugim. Vjerujem da je znao Marić i Plenković. Evo ga upisano, gospodine. Hvala lijepa. Ko tu laže po svemu ovome, kako sad kaže gospođa Dalić, koja je potkrijepila isto i nekim dokumentima, ispada da su zaista Marić i Plenković bili na tim sastancima, da su znali za sve i da u ovom slučaju oni lažu. Zašto je to odjednom napravila gospođa Dalić i vjerujete li vladajućima? Halo? Halo? Dobro večer. Halo? Halo? Dobro večer, gospođo. Dobro večer. Izvolite, slušati u slušalicu, gospođo, ne u televizor. Gospođo! Halo? Halo? Dobro večer. Vaše cijenjeno ime bih molio. Katica iz Konjšćine. Katica, slušamo vas. Ne vjerujem vladajućima ništa, to su sve lopovi i pokvarenjaci. I ništa ne vjerujem vladajućima. Upisano, gospođo Katica, hvala lijepa. Definitivno, po vašim stavovima, ne vjerujete više vladajućima, no vremena još uvijek ima. Halo, dobro večer. Halo. Izvolite, dobrodošli. Dobro večer, Ivica iz Splita zove. Ivice, dobro mi došli, slušamo vaš stav. Pa ovako, za gospođu Dalić, njoj ne treba vjerovati, jer ona svoga muža, kada je nadzorno odbore uvalila u INU, je predstavljala, pa gospodin Dalić ima reference. Kako vjerovati osobi koja nek li osnovi svoju privatnu firmu, pa nek se dokaže. Ja se čudim Plenković kud je uopće uzeo se, razumijem. Sad, zašto nije prije to govorila? Neću reći da su ovi sveci, ali njoj ne vjeruje. I podrška vladajućima, jer kakvi su, takvi su, bolji su do ovih bivših. Evo ga, gospodine Ivica, upisano jedno da za vladajuće. Hvala vam lijepa. Halo? Halo, dobro večer. Dobro večer. Gospođo, slušamo vas. Vi ste na redu, gospođo. Gospođo, stišajte televizor. Gospođo, stišajte televizor. Nevjerojatno. Halo, dobro večer. Halo? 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 Dobar večer. Dobar večer, stišajte televizor, tko god da je. Nevjerojatno. Idemo dalje. Halo? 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 Dobro večer, izvolite. Ko je s nama? Gospodin Etore, dobro večer. E, gospođo Branka, slušamo vas, gospođo Branka. Jesam. Jeste. Ja ne znam šta sa tu tolika halabuka za ti 500.000 kuna. Pa to nije ni 70.000 eura. Pa šta je sa 40 milijardi što je ovaj pokrao, tamo živi u najluksuznijem dijelu Londona? Pa mislim stvarno, pa to... Pa normalno, dobro, ne, gospođo Branka, gospođo Branka, zeznu. Gospođo Branka, zeznu. Doviđenja, bok. Ne pričamo o Todoriću i njegovim novcima. Promijenili ste mi temu već drugi put u 2 tjedna. Gospođo Branka, nemojte mi mijenjati temu, moram vas maknuti. Pričamo o tome. Ko laže, Dalić, Plenković ili Marić? Kome više vjerujete, vladajućima ili Dalićki? I zašto je ona uopće mijenjala iskaz? Evo, USKOK-u je dala drugačiji iskaz, neko što je pričala nakon prije nekih 3 mjeseca. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, vi ste. Nediljko je Nediljko. Nediljko, slušamo vaš stav. Pa, s obzirom na sve što sam do sad čuo... Dobro. Vlada ima svojih vrlina, ima li i manjkavosti, naravno. Ali, imajući obzir da su samo činjenica, primjerice, jedan primjer, plaće u javnim službama porasle za vrijeme vlade premijera Plenkovića, porasle za 700, najmanje 700 kuna, sada još više. Ja podržavam vladu. A kome vjerujete u ovom slučaju, Dalićki ili vladi? Ma, vladi u svakom slučaju. Dalićka je nekoliko puta, već nekoliko puta, rekao bih, izdala HDZ. Hoćete reći da ona laže u ovom iskazu što je dala USKOK-u? Nisam rekao da laže, ali svak se brani na svoj način i tako dalje. Dobro, u redu. Hvala lijepa, Nediljko. Idemo dalje. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite.
Halo. Kako ste? Halo, ko je s nama? Komunisti. Da. Evo ga još jedan. Nije popio terapiju. Halo, dobro večer. Etore. Molim. Dobro večer. Dobro večer. Nada ovdje, ja Nada. Vas molim ko brata. Što? Etore. Ma ove trdeke koji si nikako ne mogu tuviti u glavu da televiziju, da stišaju kad vas dobiju. Pa to, znate koliko to ide na živce? Znam, da sam, vi ste meni već petu godinu za redan. Ali stvarno mi ide na živce. Gospođo Nado, brzo, vi ste mi zadnja u ovom dijelu. Čekajte da vam kažem. Brzo, brzo. Dalićka ne laže. Ne laže. Ona govori istinu. Ona je trebala Plenkoviću kao stručna osoba i to vrhunska stručnjakinja. Mm-hmm. I dok mu je trebala, on je držao. Kad mu više nije trebalo, kad je neke druge opasnosti predvidio, onda ju je ritnio. Dalićka je 100% u pravu i govori istinu. A Plenković važe i svi oko njega. Upisano, gospođo Nado, hvala lijepa. Posljednja je bila Nada u prvom dijelu emisije. U drugom dijelu emisije pričamo, vjerujem i dalje, o tome vjerujete li vladajućima i ko laže Dalić ili Plenković ili Marić i o škveranima. O škveranima, Uljanik, 3. maj, danas su bili u Zagrebu, protestirali. Bio je relativno mirni prosvjed, no postavlja se pitanje. Hoće li se brodogradilišta uspjeti spasiti? Vjerujete li vladajućima koji su danas rekli da će dobiti plaću do kraja tjedna? I kome je u interesu da ta brodogradilišta propadnu i zašto neki pričaju o navodnim nekim hotelima i nekim rezortima? Slušam vas za koju minutu, vidimo se uskoro. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Ponovo smo zajedno, dobro mi došli nazad. Burno je bilo u prvom dijelu emisije o tome vjerujete li vladajućima ili ne, odnosno kome vjerujete. Gospođi Martini Dalić, koja je prošli tjedan dala iskaz USKOK-u, promijenila je svoj iskaz govorivši da su Plenković i Marić znali sve vezano za Agrokor, da su bili na svim sastancima, da su bili uključeni u sve i svašta. Zašto je sada promijenila ploču i vjerujete li gospođi Dalić ili vjerujete vladajućima i vjerujete li uopće sada vladajućima nakon svega ovoga? To je tema broj 1 na koju se možete vratiti i tema broj 2. Pričamo o Uljaniku i o 3. maju. Naime, danas su radnici bili u Zagrebu, došli su ispred vlade, došli su na Markov trg, protestirali su, bilo je burno, itekako burno, i nakon sastanka obećano im je da će plaća za svibanj biti isplaćena do kraja tjedna. Opet, eto, mala poveznica sa prvom temom. Vjerujete li vladajućima kad kažu da će dati plaću ljudima iz 3. maja i iz Uljanika? Zatim, mislite li da će se brodogradilišta spasiti ili vjerujete u onu drugu priču kako se ne namjeravaju spasiti brodogradilišta, već se za tu bi se trebalo raditi neki hoteli, tako se bar priča. Kome je u interesu da brodogradilišta propadnu i zašto? 060-500-501. Halo, dobro večer. Tema broj 1 u prvom dijelu emisije je donijelo definitivno većinu vas kaže da vladajućima ne vjeruje. Nešto malo kaže da vjeruje. Više neki kažu čak i da vjeruje gospođi Dalić, da je rekla istinu. No, ako se hoćete vratiti na prvu temu, još me interesira vaš stav. Zašto je sada okrenula ploču i nakon 3 mjeseca dala drugačiji iskaz USKOK-u? I pričamo naravno o brodogradilištima, o škveranima koji su danas bili u Zagrebu. Mislite li da će se 3. maj i Uljanik spasiti? Hoće li biti plaća? I ko tu igra neku igru? I ko je odgovoran za ovako katastrofalno stanje u brodogradilištima? Halo, dobro večer.
060-500-501. Kao što znate, danas su bili otprilike 400 radnika iz Uljanika. U Rijeci im se priključilo još 10 autobusa. Sve skupa bilo je negdje oko 1000 radnika hrvatskih brodogradilišta, dakle 3. maj i Uljanik. Došli su na Markov trg gdje su došli prosvjedovati, nisu dobili plaće od svibnja, natežu se tako već mjesecima, bit će. Eto, otišli su u štrajk, došli su i do Zagreba. Danas im je obećano da će do kraja tjedna biti novaca, da će biti plaća. Međutim, i sami radnici su skeptični. Oni kažu, njima je drago da su uspjeli s tim štrajkom doći do Zagreba i pokazati da ne daju svoje radna mjesta. Iako priča u kuloarima da bi se ta brodogradilišta, pogotovo Uljanik, trebala prodati, odnosno trebalo bi propasti, da bi se tu gradili neki hoteli. Što vi mislite o svemu tome? Ko je kriv za ovakvo stanje u brodogradilištima? Mislite li da je nekome u interesu da to propadne ili da, znam da je u interesu radnicima da očuvaju svoja radna mjesta, ali idemo malo zagrebati ispod površine da čujemo i vaše stavove vezano za Uljanik i za 3. maj. Halo, dobro večer. I naravno, tema broj 1 i dalje se možete osvrnuti na nju. Naime, gospođa Martina Dalić dala je iskaz USKOK-u. Iscurila je u javnost prošli tjedan, gdje kaže kako su ministar Marić i premijer Plenković u vrijeme krize s Agrokorom sve znali, bili skoro na svim sastancima, a neko prije par mjeseci kada je rekao da su bili na jednom sastanku i da skoro apsolutno ništa nisu znali. Halo, dobro večer. Dobro večer. Ko je s nama? Katica iz Stubičkih Toplica. Katica, slušamo vas, izvolite. Ovako, ne mogu vjerovati nikome, jer Dalićka, a i mnogi takvi drugi, dobro, kad odu s sabora ili s ministarstva, onda dobivaju 6 mjeseci punu plaću, drugi 6 mjeseci pola plaće, a ovi jadni ljudi koji radi u brodogradilištu i drugi ljudi koji su izbačeni iz firme ne dobiju niti lipe, nego kopaju po kantama za smeće. Oni za sebe imaju i isplaćivaju si takve plaće i mirovine, a za radnika, nesretnika, nemaju novaca. Znači, jedno ne pišemo, ha? Može ih biti sram. Hvala lijepa, gospođo Katica. Pozdrav vama iz Tubakima. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospođo, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Mogu li ja? Možete ako stišate televizor. Ali nije stišan. Ne znam ja. Meni baš ne izgleda. Halo, gospođo. Ja mislim da je. Izvolite, onda izvolite. Ovako, Plenković, Dalićka i oni, što je s njima ministar, oni su svo troje skupa znali i radili sve skupa. Sve skupa. Znači, vjerujete li vladajućima ili ne? Molim? Vjerujete li vladi? Ne. Evo ga. Ne, upisano, ne, gospođo, hvala vam lijepa. Aha. Mogu li vam još? Recite. Mogu li vam još jednu primjedbu reći? Recite. U vezi Plenkovića. Izvolite. On je išao u Tursku za upisat Iki, ali on tamo nije upisao Iki, nego je tamo on pogađa se sa priznao da njegovi policajci obilježe šatorska naselje u Pulskoj, koje je dragovoljno već počinju pretvarati u Hrvate. Dobro, dobro, gospođo, hvala lijepa. To je već neka tema koju nemam pojma čemu pričate iskreno. Ali dobro, ne skretat s teme, držite se tema. Halo, dobro večer. Izvolite, dobro večer. Halo. Halo. Što neko gleda u slušalicu? Halo. 060-500-501. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Lijep pozdrav, gospodine Etere. Također i vama. Vi ste? Gospodine Etere, 30 sekundi imam, u ti 30 sekundi bit ću brz. Dok je počeo sam Lex Agrokor, svi su sve znali. HDZ, svi, koliko god su na vlasti bili, svi su znali za to. Dobro. I sada gospođa Dalićka, Plenković, Marić,
svi su znali i svi saborski zastupnici sve su znali. Neka nam ne lažu, stvarno dosta mi tih laži. Gospodine Etere, laku noć. Laku noć, hvala lijepa. Jedno veliko nezadovoljstvo vezano ne samo za vladajuće, već čuli ste gospodina. Svi. Halo, dobro večer. 060-500-501, možete se osvrnuti na drugu temu. Mislim da je itekako ozbiljna tema. Moglo bi tisuće ljudi ostati bez posla. Uljanik i 3. maj bili su danas na Markovu trgu. Hoće li brodogradilišta opstati ili ne? Slušamo vas. Halo, dobro večer. Halo. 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 Izvolite. Dobro večer, jedan poanta ovdje. Dobro večer. Ovako, maske su pale, akteri se znaju. Uh-huh. Končar, Miletić, Jakovčić, Ostojić. Uh-huh. To hitno treba Davor Božinović da uhapsi, makar da ne odnesu pare preko granice, da se stopiraju ovi žiroračuni. Uh-huh. Drugo, pozovite najvećeg svjedoka, to je Kajin. Vjerujte da će da dozna sve iz prvog ruke i predlaže da ga se stavi za šefa policije u Puli. Mm-hmm. I treba im oduzeti imovinu, makar vikendicu i odnijeti li kuće. Oni su te toliko obogatili. Zagreb je provincija postala financijska prema njima. Dole je Lora do pljački. Mm-hmm. E, i ja Aldo Štenberga pozivam da se glasaju za župana Istarsku. E, to je veliki ekonomista i poznati biznisen u svijetu. Hvala vam lijepa. Evo, evo čuli smo koga krivi gospodin za stanje u Uljaniku. Hvala vam lijepa. Slušamo dalje. Dobro večer. Halo. Dobar večer. Dobar večer, slušamo. Dobar večer. Poštovanje. Gospođo. Adrijana kraj telefona. Adrijana, izvolite. Ovako, ja bih nešto po pitanju gospođe Dalić. Slobodno. Prvo smatram da treba se pitat, a tko to utječe na Martinu Dalić da je protiv Plenkovića? To sam i pitanje postavio. Zašto se predomislila? Da čujemo. Molim? Izvolite, recite nam, gospođo. Da, postavlja se pitanje tko je to na nju sad utjecao dobro. Da je protiv Plenkovića i Marića. Uh-huh. Jel znate Netko vi možda? Jel vi možda nešto nagađate? Pa ja nagađam. Pa ja, na primjer, smatram da je to glavni ideolog pljačke Hrvatske i uništenje hrvatskog gospodarstva. A svi mi znamo tko to je. Okay. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa i vama, gospođo. Dobro, slušamo dalje. Halo, dobro večer. Halo. Gospodine Kocijančiću, jesmo li u eteru? Jeste, gospođo, slušamo vas. Evo, srdačan pozdrav također na ovu drugu temu. Uh-huh. Vrlo je delikatna i uh-huh interesantna. Pa što reći, podržavamo i suosjećamo sa radnicima Uljanika i 3. maja. Zaista, ljudi su zaradili, odradili, nisu plaćeni. Uh-huh. I te male plaće ne mogu dobiti. Ja vjerujem da će hrvatska vlada iznaći sa komercijalnim bankama način da se isplate plaće za 7. i 8. mjesec. Uh-huh. A tko je kriv, gospodine Kocijančiću? Uh-huh. 30 milijardi hrvatska država je uložila u Uljanik. Pa zamislite, novca poreznih obaveznika. A kad su, recimo, IDS, gospodin Jakovčić, uh-huh, gospodin Miletić, pa ima i tamo da i ne nabrajam sve, kad je došlo do problema neki, kad su im poručivali da neće biti dobro, da neka jednostavno ide se na način kako treba. Međutim, poruka je došla iz Istre, osobno od vodstva IDS-a. Toga se jako dobro sjećamo, preko javnih medija je to išlo. Mm-hmm. Nećete kroz Učku, HDZ-ovci, šta hoćete u Istri. Danas se traži pomoć. Koga, gospodine Kocijančiću? Mm-hmm. Ko je dao ti 30 milijardi? Ja, vi, porezni obaveznici. Mm-hmm. Ali od toga ništa. Neko je izgleda imao veliku korist, a ne ovi ljudi koji su zaradili krvavo svoj novac. Ne mogu do njega doći. Mm. To je za svaku osudu. Problem je u IDS-u i u Puli i u Rijeci. SDP, IDS, Končar, Jakovčić, Mesić, Lončar i kompanije. Mm-hmm. Ti su krivci za ono što se događa danas u Istri i u Rijeci 3. maju. Ali niko, znate, niko ne želi otvoreni karata. Mm-hmm. Svi nešto muljaju. Svi nešto muljaju. Mm-hmm. Eto, srdačan pozdrav. Također vama, gospođo. Malo sam onako ne, sve je u redu, emotivna, ali suosjećam s tim radnicima. Ja, hvala također. Lijepa, hvala lijepa, gospođo. Hvala vam lijepa. Slušamo dalje. Dobro večer.
Halo? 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 Dobro večer, izvolite. Dobro večer, želimo. Vaš... Vi ste? Gospodin Kocijančić, zovem iz Zagorja. Iz Zagorja, izvolite. Kaj se tiče škverana, oni će biti opisani od naše vlade, jer nije se zauzela za njih, niti se ne bude nikada. Nikada. To je moje mišljenje. A kaj se tiče gospodine Daličke, ona je znala od prvog dana i mudro je to provela, imala je koristi i neki bude sram. Neki bude sram. Hvala lijepa. Hvala lijepa, gospodin Zagorec. Halo, dobro večer. Halo. Izvolite. Jel mogu? Možete. Mogu, dobro. Dobar večer, gospodine Tore. Također, vi ste? Evo, ja sam Ljubica. Ljubice, slušamo vas. Molim vas lijepo, saslušajte me. Znam točno da naša država je ljubomorna, naša vlada, pardon, na ovaj dio Hrvatske, jer ima dobar turizam, ali brodogradilišta puno nose državi, jer se zna od vajkada da je imala brodogradilišta. Ja sam radila u tvornici gdje je bilo proizvodnja turbina i motora za brodove. Mi smo ih izvozili, radili, ljudi su živili. A sada su ljubomorni na Istru jer ima dobar turizam, hoće ugasiti sad brodogradilišta, ali zato Slavonija je počela živjeti, hvala Bogu, neke sa Đurom Đakovićem i sa Vukovarom, kojega u zadnje vrijeme jako, hvala Bogu, i njega dižu, ali ove hoće ugasiti da im se osvete. Trebalo bi malo razmisliti o tome. Interesantno, jer to gospođo. Nije pravedno da ovi ljudi ovako žive. Godinama djedovi su radili u brodogradilištima. Točno znam Uljanik, Treći maj, Trogir. Najveća brodogradilišta. Hvala lijepa, gospođo Ljubica. Evo ga, čuli ste, interesantan stav gospođe Ljubice. Slušamo dalje, dobro večer. Halo? Halo. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer i vama. Ante Imetski. Ante, slušamo vas. Što se tiče Plenkovića, on je za ove razvijene zemlje, rećemo premijer za Francusku, Njemačku, za Švedsku i tako, on je previše pametan i previše dobar premijer za Hrvatsku. A od Marića nemamo šta razgovarati, ja mislim da se sve vidi iz njegova rada. Pametan, odličan, može biti ministar, bilo koji ministar. Znači, po vama gospođa Dalić laže u ovom novom ministru? Znači, mi nikada nismo imali boljeg ministra ni boljeg premijera. A za drugu temu... Dobro, ko laže? Može... Dalić, znači Dalićka laže u ovom slučaju? Oni ne lažu ništa. Ja ne znam ko laže, ko ne laže, ali ja mislim da ne laže. Zašto bi lagali? Pa gospođa Dalić je rekla jedno, interesiramo se... Ona je za stranku pametna, ona nije uopće za HDZ u vladu, razumite? Ajmo o drugoj temi, da, je li može? Naravno, izvolite. Za drugu temu, on treba slušati Debeljaka, onoga što je došao u Splitsko brodogradilište. On je sindikat posla u Dugopolje da štrajkuju. Razumite? Dobro. Nije im dao krug u brodogradilišta. U brodogradilištu treba delati, treba raditi i zaraditi plaću. Dobro, doviđenja, gospodine. Nemojte da vas čuje neko iz Pule ili iz Rijeke. Treba raditi da zarade plaću. Ljudi rade, ne dobivaju mjesecima plaću. Pa nemojte tako govoriti. Halo, dobro večer. Strašno. Uopće ne znate o čemu se radi. Halo, dobro večer. Halo. Halo. Dobro večer, izvolite. Evo ovako, ja imam rješenje za to sve. Da čujemo. Recimo, treba biti jedan čavez kod nas koji će sve nacionalizirati ponovo. Banku, Telekom, INU i da krenemo iz početka. Država koja nema svoju banku nije država. Interesantno. Evo. Hvala lijepa, interesantno, da. Vjerujem da bi se svi složili s vama vezano za to, ali mislim da je to teško napraviti. Halo, dobro večer.
Dobro večer, Višnja iz Novalje. E, Višnja, dobrodošli, Višnja. Znate ga, mora da je opako interesantne su teme, kad ja ne vrem dobiti već pol sata pisa. Pričamo, Višnja, u prvom dijelu, vjerujete li vladajućima nakon što je Dalićka dala iskaz USKOK-u i rekla da su Marić Marić i Plenković bili skoro na svim sastancima vezano za Agrokor i da znaju o svemu sve. Eto, ko tu laže, da li Dalićka, da li sada Plenković i Marić, i vjerujete li i dalje vladajućima, ako vjerujete? Ovako, ako smijem biti iskrena, mm-hmm, ja obično jesam, mm-hmm, iskrena, nastojat ću biti umjerena. Ovako, Plenkoviću, ma cijeloj toj vladi, znate ko može vjerovati, ko ima izuzetne koristi od te vlade, mm-hmm, i koji se nada da će imati koristi od te vlade, i naravno one koji je lud, koji stvarno više nije pri zdravoj pameti. Pa jel ovaj narod nije svjestan kuda sve ide, kuda sve vodi? Pa gledajte, uzeti u vladu jednoga Marića koji je bio prvi igrač kod Todorića i očekivati nešto dobro za ovu državu, a da se ne pogoduje Todoriću. Pa to samo može blesav čovjek i nitko drugi. Dajte, recite mi još, ja Višnja, osobno... Višnja, zašto je gospođa Dalić sada promijenila iskaz USKOK-u? Zašto je sada, pa gledajte, ajmo reći, otkucala Plenkovića i Marića? Pa znate zakaj, ona je valjda imala nekakva druga očekivanja jer su, mm-hmm, je obećali nešto, a to nisu ispunili. Aha. I neka se samo oni lepo ovak zdrukaju jedan drugog, cinkare, to je jako dobro. Bar će ovaj narod progledati o čem se radi. Pa zaista, pa mi propadamo, pa zar toga nismo svjesni. Pa to su igrači, znate kaj, svjetskog tipa. Evo, to je, igrači opaki. To je druga tema, odmah možete se nadovezati. Škverani došli u Zagreb. Hoće li opstati brodogradilišta u Hrvatskoj, dakle Uljanik i 3. maj, ili je nekom u interesu da propadne? Ne, u interesu je da propadne, a radnici koji su došli, mm-hmm, to se ne radi tako. To se je trebao danas dogoditi narod. To se je trebalo. A zapravo, gledajte, opet sindikalisti, te sindikalni vođe, jedni obični lažljivci, prevaranti, manipulatori, opet su to sve izigrali. I tako vam to ide po istoj špranci, samo drugi likovi, mm-hmm, moje mišljenje. Hvala lijepo, Višnja. Lijepo. Hvala, pozdrav, lijepi pozdrav, uživajte dalje na moru. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Direkt iz Grintovca ovdje. Dobro došli. Izvolite. Čujete me? Čujem. Evo, gledajte, što se druge tiče, prvo, situacije, svi sve lažu i tako dalje. Mm-hmm. Pitali koliko su škverali krali, kao što su svi gdje krali u tim velikim situacijama. Uprave su krale na Kubus i tako dalje. A koliko su se u državni funkcioneri snalazili bilo kada, bilo gdje, to je isto veliko pitanje. Prema tome, što je uopće moguće? Čini se da su poljska brodogradnja, europska brodogradnja, tako dalje, naša, to nema izgleda osim za specijalne svrhe i načine. Znači, bez totalne prestrukturacije nema nikakve šanse da se dogodi. Druga tema. A prva, što se tiče gospodavajući, tada je glatko moguće da ono sad malo manje laže nego što inače općenito svi političari lažu. Pa ono je možda ima nešto pravo određeno. Međutim, mene zanima kad će konačno prvi čovjek iz USKOK-a nastradati zbog toga, jer je to javnost dao te podatke koje je uvijek USKOK davao za prijašnje sve stvari, a niko nikad nije odgovarao za te stvari. Inače, ne može se uopće biti nekakve šanse da se nešto promijeni, jer su stare sigurnosne strukture u svim zemljama istočne Europe, a osobito u našoj Hudubajednici i Judubartiji, su zapravo potpuno krive za sve, ali to su svi ti većina drugih stranaka. Jasno da referendum ne može uspjeti koji donosi mnoge promjene, jer će ga onemogućiti. Hvala lijepa, gospodine, morat ću vas prekinuti jer smo došli do samog kraja emisije. Vidim da je bilo interesantno. Sutra se ponovo vidimo u 21 sat sa još dvije sa interesantne teme. Nadam se da ćete biti sa mnom i sutra. Laka vam noć.